Grupa sama po sebi izuzetno teška, AZ Alkmaar je momčad koja je na čelu nizozemske tablice, u ovoj utakmici, u ovoj godini još nisu izgubili utakmicu, izgleda izuzetno dobro, momčad koja je puna kvalitete, puna jako dobrih pojedinaca, momčad koja je standardizirana, koja se ne mijenja baš previše. I jednostavno u takvoj ligi u kakvoj su oni, ako si prvi i ako imaš 4 pobjede na startu, onda jasno kako se kvalitet radi. S druge strane, naravno da mi igramo doma, naše ambicije su poznate uvijek i protiv svakog na pobjedu, bez obzira ko god je tu, tako da evo, nadam se da ćemo pružiti kvalitetnu igru, da ćemo sve od sebe, to je sigurno, i nadam se da će to biti dovoljno za pobjedu. Ovaj klub je navikao na visoke standarde, gdje utakmice kad izgubiš u nizu, u bilo kojem klubu nije dobro. Treba reći da i priznat, naravno da protiv Posušja smo igrali loše, dogodio se kolektivni podbačaj, ali evo ja sad kažem da bih potpisao u cijelu svoju trenersku karijeru, evo 40 utakmica, koliko sam ja tu, 40 koji možda, da se dogodi jedan kolektivni blackout. To se događa i puno boljim ekipama od nas. A protiv Sarajeva ne znam da li treba komentirati, svi ste dovoljno inteligentni, pametni, sve ste vidjeli. Svaki onaj koji je u nogometu 5 minuta, jasno mu je sve. Ako pričamo ovdje dugo godina, stvarno se izgradio jedan onako šampionski gard i momčad, pogotovo ta kralježnica momčadi sa karakterom, i mislim da je ekipa jako karakterna i prava i da jednostavno nas ne može poljuljati jedan ili dva, nebitno, ili tri poraza. Jednostavno imamo svoj put, idemo dalje, nije lijepo nikad izgubiti na sportaše, to je najgore i nas to najviše boli, ali jednostavno smo svjesni da protiv Posušja to nije bilo dobro. Sarajevo bolje ne komentirati neke stvari, ali kažem opet, svjesni smo i svojih grešaka, svjesni smo onoga što je bilo dobro i jednostavno na svoj karakter, na još veći rad, još veće zalaganje, mislim da mi to možemo krenuti izvući, zašto ne već sutra.